kada je pitanje tih muških tema, bilo da se radi o nekakvim, ne znam, problemima potencije, ćelavosti ili nekim drugim, sve općenito muški puno, puno rjeđe dolaze u ljekarnu i puno rjeđe zapravo idu pitati pitanje. E sad, to obično nije da ih ne zanima ili da nemaju oni takve probleme, najčešće to za njih rješavaju njihove druge polovice. Najčešća pitanja s kojima na muške dolaze kod nas u ljekarnu, to je recimo pitanje muške ćelavosti. Mislim, to je jedan proces koji je normalan, čak se zove takozvana androgena alopecija, dakle nastaje kod muških. Ona se događa i kod ženskih, ali ima evo naziv po muškima jer je uzrokovana i djelovanjem muških hormona, testosterona. Tu recimo dosta često dolaze, to tipično pokušavamo naći nekakve pripravke koji mogu spriječiti više nego liječiti, ali može se prevenirati. Jedan dio muških recimo uopće to ne smeta, oni ne traže pomoć, to ne vide kao neki problem i to je u redu. Drugi primjer jedne tegobe koje često muški dolaze kod nas u ljekarnu je na primjer potencija. Vrlo često to njih zapravo zanima i traže nekakvu pomoć, ali nekako to bude jedno od onih pitanja koje najčešće uvijek se kupuju za prijatelja. Znamo već na što se odnosi. Samo bih htjela evo i ovom prilikom istaknuti, tu stvarno ne treba biti nikakvog srama niti stigmatiziranja. Mislim, nama ljekarnicima je to tema jednaka za razgovor kao na primjer kad netko grebe koljeno ili preporučavamo nešto za visoku temperaturu, dakle nema stigmatizacije. Jedna tema koja je jako bitna, a premalo se o njoj razgovara, je na primjer liječenje muške neplodnosti. Puno muških ima problem s tim, znamo jer imamo puno i parova koji dolaze u terapiju, nije uvijek problem u ženama i u ženskim spolnim hormonima, organima i tako dalje. Recimo, to je u današnje vrijeme, kažu doktori, stvarno pošast koliko je zapravo smanjena pokretljivost spermija, spermiogrami i svi. Dosta često se javljaju problemi vjerojatno uzrokovani današnjim načinom života i izloženosti raznim vanjskim čimbenicima. I muški o tome vrlo, vrlo rijetko kada pričaju, srame se. Opet ponavljam, to nije nešto što treba se stigmatizirati, treba o tome se educirati, pitati i zatražiti pomoć koliko možemo pomoći. Najčešće oni muški koji se odluče zatražiti pomoć u smislu nekog da krenu nešto raditi po pitanju svoje ćelavosti, oni ustraju. Oni ustraju. Mi im odmah svima objasnimo da znači tretiranje ćelavosti je nešto, je proces koji traje. Tu se nikakvi rezultati ni ne mogu očekivati ispod 3-4 mjeseca. Čak i kod dermatologa ako idu pa se gleda to pod mikroskopom koliko to raste, odnosno pod povećalima, i dermatolozi čak mogu tek nakon jedno 2,5-3 mjeseca vidjeti nekakve rezultate. Tako da treba biti ustrajan. Vrijeme ide dalje, dakle stvarno se na svu sreću polako, možda još presporo rješavaju stigme sa nekih pitanja. Pitajte, informirajte se. Ako tražite izvore informacija na internetu, provjerite kakvi su to izvori. Nisu svi mjerodavni, točni i nemaju svi nekakve dobre namjere u smislu informiranja, ali isto tako ako tražite pitanja kod doktora ili na primjer u ljekarnama, nemojte se sramiti. Možda evo recimo zgodan savjet za kraj, ljekarne imaju prostore za savjetovanje. Dakle, odvojene od recepture koje pružaju diskreciju. Probajte vi sa svojim ljekarnikom dogovoriti neko vrijeme kada je moguće, ako imate neku temu koju želite držati u diskreciji, da se dogovorite da sjednete skupa u taj prostor i zatražite savjet za sebe.